Dok se vlasti u Bosni i Hercegovini i susjednim zemljama bave ovakvim pitanjima, stvarni problemi ostaju u drugom planu. Bosna i Hercegovina, Srbija i Hrvatska imaju isti problem. Stanovništvo se iseljava. Prema podacima posljednjeg popisa stanovništva u općini Rogatica živi 10.723 stanovnika, dok je prema popisu iz 1991. godine općina brojala 21.978 stanovnika. U Rogatici danas živi 19 Hrvata, Bošnjaka je 1.117, dok je Srba 9.527. Zaposleno je samo 32% stanovnika. U Rogatici je u ratu ubijeno više stotina muslimana, a do kraja rata u njoj nije ostao niti jedan Bošnjak. 23 godine poslije, ni Srbi u Rogatici od zemlje s ovakvom vlasti nemaju gotovo ništa. Prodaje se najčešći natpis koji će pročitati svaki putnik namjernik vozeći se kroz Rogaticu. U okolici Rogatice u selima nimalo bolja situacija. Prodaju se stare kuće, neobnovljene, nove, one tek započete i one u kojima odavno niko ne boravi. Realizacija prodaje slaba, a cijena niska. Cilj otići što dalje u potrazi za perspektivu. Mještani kažu otići će svako ko ima priliku, stari i teže, ali mladi sigurno. Odlazi iz Banje Luke gdje ima šanse za nekim poslom, a kamoli iz zaboravljene Rogatice. Svaka kuća, posebna priča, različite ljudske sudbine. Da građani iz manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta masovno odlaze i prodaju svoja imanja i ognjišta, odavno nije vijest i nije neobičajna pojava. Odlaze Srbi, ali Bošnjaci povratnici. Kažu, od asfaltnog puta, krova nad glavom, struje i vode, ne može se živjeti. U Rogatici nailazimo na Dojčla Vasiljevića, čija kuća je zapravo u Sarajevu. Primoran je, kaže, bio otići, a sada se ne može vratiti. Kaže, pojedinci kvare sliku Sarajeva kako pamti. Nudili su mu da proda kuću uz mali iznos, ali kaže, pamet ga još nije izdala. Nadležne u Sarajevu mole da mu zaštite imovinu, a nadležne u Rogatici da urade nešto kako Rogatica ne bi ostala pusta. Rogatica je nerazvijena opština. Budžet je 6.400.000. Taj budžet 6.400.000, iako je 6.400.000, on je najmanje razvojni, on je potrošački. Ovdje se ništa ne dešava u korist demokratske većine. Zato su ljudi koji žive otežano prinuđeni da napustaju Rogaticu i da idu preko svijeta. Ironično, igrom sudbine ili tragikomično, agencija za prodaju nekretnina u Rogatici zove se Budućnost. Nalijepljeno je 40 oglasa. Realizacija prodaje slaba, a kuće koje se uspiju prodati zapravo se prodaju za trećinu cijene koju je vlasnik tražio. Tužno je priča Emir Pavica što se djedovina prodaje za džaba. Amidžnu i Srininu kuću niko ne pomišlja prodati jer nema ovozemaljske cijene za to. Kuće su se pravile mobama, u velikim tegobama, a prodati ognjište velika je stvar, kaže. Različite situacije tjeraju naše ljude da prodaju svoju očevinu, svoju djedovinu, ali nekako zaborave taj koliko je težak hak prodati očevinu, djedovinu, babovinu, kako god hoćete. Ima neko kaže, uvijek traže neko opravdanje kao eto da bi riješili negdje ta stambeno pitanje u federaciji, ali vjerujte da ovo sve što prodaju to ide u bescijenje, jedan godišnji odmor na moru i babovine i djedovine više nema. Šta općina radi na zaustavljanju iseljavanja stanovništva, ima li razvojnih planova, radnih mjesta, nismo saznali jer je načelnik navodno bio na putu. Mještani kažu možda bi najbolje bilo iseliti sve i Srbe i Bošnjake i Hrvate, pa naseliti normalan narod koji bi znao uživati i iskoristiti ovu ljepotu. U Rogaticu se vraćaju samo umrli koji su izrazili želju da se ukopaju u rodnom mjestu. Izvozimo žive, uvozimo mrtve, tragikomično kažu Rogatičani.